Dobro, hvala vam puno. Inače, ovdje će, znači, samo to još što nisam rekao, ovdje će biti pres konferencije, a imate još dva mjesta, jedno je Bašćanska ploča i drugo je kat iznad, gdje smo stavili isti ovaj baner, tamo je za ove izjave koje će biti kraće. Mislim da se ne mogu raditi pres konferencije kod Bašćanske ploče i kod ovoga, jer buka je prolaznost i ovdje se može u miru provesti 15 minuta, pola sata, a ono vam je za brza rješenja. Ali naravno, vi ćete vremenom isto možda na stepenicama, možda kod zastava dolje na ulazu, tu vas molim isto za razumijevanje i sve što, to je bitno, sve što vas eventualno bude smetalo, što mislite da može biti bolje, molim vas da se obratite i tajniku Sabora, možete se i nama u mom uredu, pa da pokušamo naći rješenja koja će vam biti odgovarajuća. Jeste probali ranu ovu? Nisam još, ne, nisam. Pa vjerujem, Pleter je dobra firma kada je u pitanju priprema hrane i vjerujem da će biti dobro. Ovdje dosta je velik taj prostor i koliko sam čuo, ljudi su zadovoljni hranom, pa će vjerojatno biti zadovoljni saborski zastupnici. Jeste čuli da ovi vojnici imaju sad vježbe po ovom igralištu? Da, da. Će to potaknuti disciplinu ili će ometati? Pa, to će sigurno taj borbeni poklič i pjesma bi mogla pozitivno djelovati na dio zastupnika.